Kao i svakog utorka, odlazimo uživo do Bona i novinara Deutsche Welle-a Srećka Matića. Srećko, dobar dan i dobrodošao u Newsroom. Pozdrav Anka, pozdrav gledatelji, meni jedan. Austrijski pisac Peter Handke danas je formalno, nakon što je već prije tjedana donijeta takva odluka, prima Nobelovu nagradu za književnost, no zbog njegovih stavova i potpore velikosrpskoj politici Slobodana Miloševića 90. godina prošlog stoljeća nižu se zemlje među kojima je Hrvatska, koje neće poslati svoje veleposlanike u Švedskoj na svečanost. Kako njemačka javnost gleda na Handkea i cijelu buru koja se podignula oko njegove nagrade? Pa cijela ova diskusija zadnjih tjedana je zapravo i ovdje u njemačkoj javnosti, u susjednim zemljama, u zemljama u kojima ima jako puno ljudi porijeklom iz BiH, općenito iz naše regije, čini mi se da je razotkrila, i to na poprilično bolan način, koliko zapravo ta Europa, koliko zapravo svijet nema pojma o Balkanu, koliko ih on ne zanima, koliko nemaju pojma zapravo onome što se događalo, o tim stravičnim, najstravičnijim zločinima na europskom kontinentu nakon Drugog svjetskog rata, i to u susjedstvu. To je sat i pol, dva leta avionom od Berlina ili Beča. Ovdje se dosta diskutiralo o tome da li to Handkeovo relativiranje samog genocida u Srebrenici ili njegovo licemjerje prema žrtvama genocida, da li ga to diskvalificira kao Nobelovca. Neki su se pitali u kontekstu Nobela je li relevantna samo njegova umjetnička vrijednost, da li se autora može odvojiti od djela, ali to je cinična diskusija, pogotovo u očima i ovdašnje dijaspore i ljudi dolje kod nas u BiH, pogotovo i susjednim zemljama. Kako oni mogu odvajati autora od djela kad u Handke uvide simbola zločinačke politike koji im je oduzeo njihove najmilije, koji su izgubili svoje obitelji? I ne radi se, da ne bi samo ograničili tu, ne radi se samo o bošnjačkim žrtvama genocida u Srebrenici, tu se radi o Sarajevu, radi se o Vukovaru, radi se zapravo o svim žrtvama Miloševićeve agresivne velikosrpske politike, uključujući, tu se mora jasno reći, i mnoge Srbe koji su upravo zbog te politike izgubili domove, izgubili živote. I naravno, ne smije se i u tom kontekstu, čini mi se, Anka, zaboraviti i ponovno napomenuti da je Handke podržavao zapravo samo Miloševića, podržavao je njegov taj kurs, nije on nikada podržavao Srbiju ili Srbe, jer da ih je podržavao sigurno ne bi odobravao tu politiku koja ih je vodila u propast. Sada, kad se radi o diskusiji, barem ovdje konkretno u Njemačkoj, moram opet istaknuti na kraju da je ta ignorancija mnogih i ovdje na zapadu jako zabolila, jako boli balkansku dijasporu iz BiH, Hrvatske, Srbije. Oni su očekivali puno više empatije, umjesto toga su ih mnogi čak i po medijima počeli prozivati da vode hajku protiv Handkea. Naravno, Srećko, u svečanost dodjele nagrade bojkotira je upravo spomenuta Bosna i Hercegovina, zemlja koja je 90-ih pretrpjela najgore ratne strahote. Sada se suočava sa drugom vrstom problema, to su problemi sa izbjeglicama i migrantima. Neljudski uvjeti u kampovima, poput onog u Vučjaku, natjerali su tamošnje vlasti na premište migranata u Sarajevo. Je li BiH s tim velikim problemom zapravo prepuštena sama sebi? Uvijek je loše kad se na pitanje odgovara protupitanjem, ja se ispričavam, ali moram stvarno protuupitati tko je zapravo normalan uopće mogao očekivati da bi Bosna i Hercegovina u današnjem obliku mogla riješiti problem koji u zadnje 3-4 godine nije riješila Evropska unija. Nije to ništa novo, taj veliki izbjeglički val krenuo je prije više od 4 godine, 2016. je skopljeni taj deal Europske unije i Turske, i sad bi BiH trebala rješavati problem. Mnogi predbacuju BiH da je ta zemlja zakazala, ali čini mi se da to nije tako, da je ovdje zapravo zakazala, i to duboko zakazala, Europska unija. To dijeli mišljenja sve više i ljudi ovdje, sve više promatrača, sve više analitičara u Europskoj uniji, jer nakon zatvaranja te balkanske rute u proljeće 2016. tada su nas svi uvjeravali političari da će biti zaustavljen priliv izbjeglica i migranta, ali ja se pitam odakle onda sada tih 10, 20, možda i više tisuća ljudi odjednom u BiH? Nisu valjda pali s neba, oni su došli odnekle, i to vjerojatno iz članica Europske unije, preko Grčke, Bugarske. Zašto se u svim tim diskusijama ne postavi pitanje kako je bilo moguće da oni pređu granicu Srbije i Bosne i Hercegovine, zašto ih tamo nitko nije zaustavio?
Ukratko govoreći, Europska unija, dakle, ni skoro 4 godine kasnije još uvijek nema funkcionalan sustav provjere ili dodjele azila, ako ćemo to tako reći, na svojim vanjskim granicama, tamo gdje bi se to zapravo trebalo događati po tom sporazumu. I sad je licemjerno predbacivati odgovornost na BiH i vladu u Sarajevu ili nekakvom kantonu tamo u Bosni. Licemjerno je, po mom mišljenju, i kritizirati i hrvatsku policiju zato što tuče migrante, naravno. Poštivati ljudska prava treba osuditi svaku vrstu nasilja, pa i od strane policije. Licemjerno kažem zato jer ima, naravno, i u Schengenu jako puno zemalja koje profitiraju sad i baš od te brutalnosti ili od tih rigoroznih kontrola na granici s BiH. Srećko, ostajemo još malo u 90-ima, doduše onim kasnijima. 20. obljetnica smrti prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Brojni su događaji u Hrvatskoj na tu temu, a Tuđman se prometnuo i važan simbol ovih predsjedničkih izbora, osobito kada su u pitanju dvoje kandidata s desna, Kolinda Grabar-Kitarović i Miroslav Škoro. Je li Tuđman neupitan i među hrvatskom dijasporom? Ima li možda nekakvih događaja na tu temu u Njemačkoj posvećenih upravo Tuđmanu? Ima događaja, nema ih tako naravno puno i nisu tako veliki kao u Hrvatskoj, ali prisjeća se naravno i mnogi se i u dijaspori pitaju, između ostalog i ja sam se pitam kad vidim sve te svečanosti i sve te najave u Hrvatskoj, zašto Hrvatska u 2019. gleda na nešto što je bilo prije 20 godina, zašto, zar ne bi trebao biti fokus na onome gdje će Hrvatska biti za 20 godina u budućnosti, a ne gdje je bila 20 godina prije u nekakvoj prošlosti. U njemačkoj javnosti se dosta puno pisalo o Tuđmanu, pogotovo nakon što je preminuo tadašnji hrvatski predsjednik. Povjesničari, medijski analitičari, komentatori su analizirali njegov lik i njegovo djelo. Ono što je važno napomenuti, te analize su bile dosta diferencirane. Ja sam baš danas i ovih dana čitao i neke stare članke, prelistavao te stare novine. Zanimljivo je vidjeti kako se na različit način analizira njegova uloga u ratu i nakon rata u fazi normalizacije života u Hrvatskoj, kako se uopće vrednovalo njegovo tadašnje političko djelovanje. Dosta mu se zasluga pridaje naravno za organiziranje obrane Hrvatske od napada Miloševićevih snaga, ali istovremeno se kritizira i njegov odnos s tadašnjim srpskim vladarom. Mnogi mu predbacuju, još uvijek mu predbacuju, da je zapravo sa Miloševićem imao deal o podjeli Bosne i Hercegovine. CDF je u svojoj seriji, o kojoj smo baš prije nekoliko dana pričali, plasirao čak i tezu, tako se barem može shvatiti, da postoji podjednaka krivnja između njih dvojice za izbijanje rata, odnosno da je Tuđman barem s ratom špekulirao. Nakon rata su njemački mediji, čak i konzervativni, znali često nazivati Tuđmana autokratom jer nije etablirao stvarnu demokraciju, a kao ključni primjer navodi se one čuvene izbore u Zagrebu kada nije jednostavno bio spreman prihvatiti pobjedničkog kandidata oporbe. Srećko, i za kraj, predsjednički izbori za manje su od 2 tjedna. Koliki je interes u dijaspori za tim izborima? U Hrvatskoj zapravo od izbora do izbora opada interes. Građani sve manje sudjeluju u izbornim procesima. Kakva je situacija među dijasporom? Pa ukratko, Anka, dijaspora snažno raste, sve više hrvatskih državljana ovdje. Istovremeno broj birača, znači tih Hrvata koji su došli ovamo i koji sudjeluju u izborima u Hrvatskoj, opada, dramatično opada. To je trend koji traje stvarno već nekoliko godina i na predsjedničkim, parlamentarnim, na izborima za Europski parlament. Pogotovo mlađe generacije izbori u Hrvatskoj zapravo uopće niti ne zanimaju. One koje još ne zanimaju baš pretjerano su ljudi iz novog, zanimljivo, novog aktualnog vala. Čini mi se da je glavni razlog za to vjerojatno frustracija koja je njima bila često razlog da napuste Hrvatsku. A ovi, opet, koje politika zanima, koje prate i predsjedničku kampanju, oni se opet žale kako je procedura prijave za izbore komplicirana, mnogi nemaju pojma kako da to naprave. Ima ih puno koji bi i došli možda na glasačka mjesta, ali kažu da to ne mogu učiniti dopisnim putem i to je veliki logistički problem ovdje jer Njemačka je naravno dosta velika zemlja. Može se dogoditi da je najbliže biralično mjesto udaljeno i po nekoliko stotina kilometara. Nikome se ne da onda voziti samo da bi čekao u redu po 5-6 sati. Hrvatski diplomati se, moram priznati, trude ovih dana informirati potencijalne birače u Njemačkoj, nastupaju u medijima, ali
Radili su to i na prošlim izborima i svejedno jako malo ljudi tada izišlo. Ja sam izdvojio samo dvije brojke. Po službenim podacima ovdje trenutno živi oko 400 tisuća državljana Republike Hrvatske, a na europskim izborima u proljeće ove godine za liste u Hrvatskoj glasalo je samo 2212 hrvatskih državljana iz Njemačke. Zanimljivo je još samo napomenuti rezultate. Pobijedili su tada suverenisti ispred neovisnih za Hrvatsku, a HDZ je bio tek treći. Biće zanimljivo, pa makar i na tom malom uzorku, vidjeti kako će glasati hrvatska dijaspora, dobiju li zapravo ove poruke iz Hrvatske i do Njemačke. Hvala ti, Srećko, na današnjem uključenju. Bio je ovo uživo iz Bona, Srećko Matić.